Bošnjačka zajednica kulture i preporod općinsko društvo Travnik u suradnji sa društvom Žepće i u koordinaciji sa Bošnjačkom zajednicom kulture i preporod Sarajevo i ove godine organizuje kulturnu manifestaciju Dan Abdul Vehaba Ilhamije Žepčaka. I ove godine je bogat sadržajan program koncipiran tako da zadovolji sve potrebe naših sugrađana, od onih najmanjih kojima nudimo pozorišne predstave preko određenih promocija knjiga, izložbenih programa, do programa koji baštine našu kulturnu tradiciju kad je riječ o tradicionalnoj bosanskoj pjesmi Sevdalinci. Naročito bi izdvojili program koji smo ranije započeli sa srednjim školama, riječ je o posjeti Memorijalnom centru Srebrenica. Ove godine ćemo imati u okviru ovog programa kratku reportažu o tom posjetu i kratki igrani film Majka koji također obrađuje tu tematiku. Ovogodišnja kulturna manifestacija Ilhamijeni dan ili dan Šejha Abdul Vehaba Ilhamije Žepčaka, kako je njezin puni naziv, obilježava se u svjetlu izuzetno važne godišnjice za bošnjačku kulturu, bošnjačku tradiciju, bošnjačku književnost i umjetnost. To je svakako 120 godina od osnivanja Bošnjačke zajednice kulture i preporod, 120 godina kvalitetnog rada na promociji bošnjačke kulture, bošnjačke i jezičke kulture, i vjerujemo da je ukupna manifestacija sa svim svojim pojedinačnim programskim sadržajima ove godine u Travniku upravo na tome tragu. Nadamo se da će građani Travnika prepoznati vrijednosti koje preporod propagira i kroz Ilhamine dane, ali i kroz druge svoje programske sadržaje, te svakako propratiti ono što bude ponuđeno u programu.